Kada ovako pripremim sjeme mrkve prije sijanja, moj vrt svaki put buja. Otkada sadim mrkvu na ovaj neuobičajen način, berem dvostruko više i radim upola manje. Danas imamo video o načinima sadnje mrkve, metodama neuobičajene sadnje, ali jako produktivne i učinkovite metode sadnje. Ostanite do kraja videa. U čašu naspem 200 ml mlake vode. Zatim stavim jednu kašikicu sjemenki mrkve u čašu. Promješat ću i ostavit ću sjeme da odstoji 24 sata. Ubrat ću jednu kesicu koprive. Proljeće je stiglo, nova kopriva je krenula da raste, pa ju već možete pronaći. Iskoristite to. Isjeckati ću koprivu na sitne trakice. Kopriva obiluje azotom, potiče rast i razvoj biljaka, kao i stvaranje klorofila. Biljke koje usvoje organsko gnojivo od koprive su zelenije, čvršće i otpornije, a njihovi plodovi mnogo ukusniji i mirisniji. U veću šerpu nasuću 2 litra vode, potom dodati isjeckanu koprivu, a nakon toga dodati još 1 litar vode. Nakon toga stavit ću da se kuha oko pola sata. Kada se kopriva skuhala, ostavit ću 1 sat da se ohladi. Odvojenu zelenu koprivinu masu izblendat ću da dobijem finu zelenu pastu. Nakon 24 sata stajanja u vodi, procijedit ću sjeme mrkve. Ovaj postupak omekšava vanjsku opnu sjemenke i ubrzava klijanje. Procijeđene sjemenke mrkve dodat ću u koprivinu pastu i sve dobro promiješati. Ovako sjedinjena smjesa obezbjedit će ravnomjeran rast, pasta će dati hranjivo, a biljke će rasti jako brzo i bit će super otporne. Nakon toga, smjesu dodajem u plastičnu kesicu. Sada je spremno za sjetvu. Prije sadnje napišite nam u komentaru odakle nas pratite i gledate, i kako ste zadovoljni dosadašnjim videozapisima na kanalu, i zapratite kanal ako to još niste uradili. Možemo krenuti u vrt i krenuti sa sadnjom naše mrkve. Prstima lagano u zemlji napravite brazdu dubine oko 1 do 2 cm. Razmak između brazda neka bude od 20 do 30 cm. Polako istisnite sjedinjenu smjesu koprivine paste i sjemenki mrkve u brazdu. Mrkva često pregusto niče jer su sjemenke sitne. Kada se raspored kontrolira na ovaj način, nema prorjeđivanja i imamo ravnomjerno nicanje. Sada je spremno za zagrtanje sa tankim slojem zemlje. Zemlju ću posipati u tankom sloju. Dovoljno je samo prekriti smjesu i sjemenke sa tankim slojem zemlje. Sjeme mrkve zalijevam vodom i sa koprivinim čajem koji je izuzetno bogat sa azotom. Zalijevam tlo tako da bude samo vlažno. Sjeme mrkve ne voli blato. Krenimo sa pripremom drugog načina sadnje mrkve. Postupak pripreme sjemenki za klijanje je isti kao i u prethodnom postupku, pa nećemo ponavljati priču, pogledajte.
Uzet ću 100 grama riže i 1 litar vode, promiješati ću sve i ostaviti da omekša oko 2 sata. Kada je riža odstojala u vodi, procijedit ću, odvojit ću rižu, a rižinu vodu ću ostaviti za zalijevanje. Sada ćemo rižu preliti ponovo sa pola litra vode i stavit ćemo ju da se kuha nekih 20 minuta. Dobili smo gustu smjesu, koju ćemo sada ostaviti da se ohladi. Nakon što se riža ohladila, prebacit ćemo ju u drugu posudu, dodati oko 25 ml vode i izblendati dok ne dobijemo finu pastu. Riža se sada pretvorila u pastu. Nakon 24 sata stajanja u vodi, procijedit ću sjemenke mrkve. Ovaj postupak omekšava vanjsku opnu sjemenke i ubrzava klijanje. Procijeđene sjemenke mrkve dodat ću u rižinu pastu i sve dobro promiješati. Ovako sjedinjena smjesa obezbjedit će ravnomjeran rast, pasta će dati hranjivo, a biljke će rasti jako brzo i bit će super otporne. Nakon toga, smjesu dodajem u plastičnu kesicu. Sada je spremno za sijanje. Idem u vrt i krećem sa sadnjom mrkve. Usitnit ću i pripremit ću zemlju za sadnju. Sve grudice zemlje ću usitniti da bi se mrkva što lakše posijala. Prstima lagano u zemlji napravim brazdu dubine oko 1 do 2 cm. Razmak između brazda neka bude od 20 do 30 cm. Polako istisnite sjedinjenu smjesu rižine paste i sjemenki mrkve u brazdu. Mrkva često pregusto niče jer su sjemenke sitne. Kada se raspored kontrolira na ovaj način, nema prorjeđivanja i imamo ravnomjerno nicanje. Sada je spremno za zagrtanje sa tankim slojem zemlje. Zemlju ću posipati u tankom sloju. Dovoljno je samo prekriti smjesu i sjemenke sa tankim slojem zemlje. Sjemenke mrkve zalijevam vodom i sa koprivinim čajem koji je izuzetno bogat sa azotom. Zalijevam tlo tako da bude samo vlažno. Sjeme mrkve ne voli blato. I na kraju još jedan način sadnje mrkve, pa krenimo sa pripremom. Dodat ću 1 kašikicu sjemenki mrkve i 10 kašikica sitnog pijeska. Sve ću fino izmiješati. Na ovaj način mrkva neće nicati pregusto i moći ću kontrolisati sadnju. Idem u vrt i krećem sa sadnjom mrkve. Usitnit ću i pripremit ću zemlju za sadnju. Sve grudice zemlje ću usitniti da bi se mrkva što lakše posijala. Prstima lagano u zemlji napravim brazdu dubine oko 1 do 2 cm. Posipam smijesu finog pijeska i sjemenki mrkve u brazdu. Smijesu pijeska i sjemenki lagano sipam u brazdu bez pritiskanja. Pijesak pomaže ravnomjernom raspoređivanju sjemena. Na taj način nema prorjeđivanja i nema dodatnog rada u vrtu. Sve prekrivam tankim slojem zemlje, to je samo da prekrijem sjemenke.
Sjemenke mrkve zalijevam vodom i sa koprivinim čajem koji je izuzetno bogat sa azotom. Zalijevam tlo tako da bude samo vlažno. Sjeme mrkve ne voli blato. Ako vam se sviđa ovaj video ostavite komentar i like, javite na koji način ste vi posadili vašu mrkvu. Hvala na gledanju dragi prijatelji. Ostajte zdravo.